Priča sa čistoćom ide dalje. Nakon izjave gradonačelnika Mata Frankovića koji se pitao jesu li u nezavisnom hrvatskom sindikatu ikad googlali, jer se podaci koje je on iznio o Nikši Šutalu mogu pronaći na portalima, oglasio se i predsjednik već spomenutog sindikata Krešimir Sever. On ističe kako gradonačelnik doljeva ulje na vatru istim ritmom kao i prije. Je li netko googlao ili ne, manje je važno, smatra Sever. Međutim, činjenica je da mi nigdje nismo u svom dopisu spominjali nikakav sukob koji je imao gospodin Šutalo sa nekim drugim, a o čemu je također gradonačelnik govorio, nego smo vrlo jasno spomenuli da se ovdje radi o javnom iznošenju informacije o opomenama koje je gospodin Šutalo dobio od svojeg poslodavca. Frankovićevo obrazloženje kako je on predsjednik Skupštine društva, kao i javno baratanje informacije kako Šutalo ima 5 opomena pred otkaz, Sever nikako ne opravdava. On kao predsjednik Skupštine, kao Skupština, kako god, nema nikakvih prava dobiti takve podatke od prvog čovjeka čistoće ili od bilo koje druge tvrtke u kojoj netko radi. Dakle, taj odnos između radnika i njegovog poslodavca vezano za zaštitu osobnih podataka mora i ostajati na toj razini. Sever se osvrnuo i na diskriminatorni ton u kojem se ističe stranka Šutalove supruge. Onda je vrlo jasno da zapravo gradonačelnik spočitava gospodinu Šutalu to što mu je supruga u jednoj političkoj stranci. Dakle, što to znači? Ako je u nekoj drugoj stranci, onda može, ako je u ovoj stranci, onda ne može, ili nešto slično. Dakle, o tome se radi. Nitko, ni pod kojim uvjetima, ne smije biti diskriminiran, niti po toj osnovi. Uputio je i jasnu poruku Frankoviću. Dakle, ja bih jednostavno i poručio i gospodinu gradonačelniku da treba loptu iz visoka spustiti na zemlju. I da se treba suzdržati od takovih komentara, jer jednostavno nije dobro. Treba sjesti sa gospodinom Šutalom i trebaju razgovarati o problemu čistoće, a ne o osobnosti jednoga ili drugoga, niti o nečemu što je osobne prirode. Također je poručio kako je suština svega da se oni koji obnašaju javnu funkciju ne smiju uzvisiti, jer je njihova funkcija služenje građanima, a ne vladanje njima.